Bicikli, motocikli, dječja kolica pa čak i vodokotliči i kotliči za kuhanje fiša, sve se to moglo pronaći na javnoj dražbi u dvorištu Osječke policije. Riječ je o predmetima koji su pronađeni prethodnih godina, a nisu do danas našli svoga vlasnika. Jedna osoba se nije javila da su taj neki predmet izgubili ili da je ukraden ili bilo što drugo. Znači predmeti koji nemaju vlasnika se čuvaju godinu dana, onda idu u prodaju a sve je planulo za nepunih sati i pol vremena jer za mali novac mogao se ovdje pronaći dobar bicikl a one manje dobre po cijeni već od nekoliko eura majstori će popraviti i staviti u daljnju prodaju prodano ih je svih stotinjak kao i svi ponuđeni mobiteli i druga sitnarija pa čak i ovo starinsko ogledalo za pet eura koje će dalje nekome poslužiti svrsi Ovim putem izražavam zadovoljstvo da je stvarno bio, uh, bilo jako puno uh, ljudi ovdje i da je prodan uh, svaki predmet. Nije se do, od, ovo djelo danas samo u dvorištu policijske uprave nego i u dvorištu postaje granične policije uh, Beli Manastir gdje je uh, prodano, gdje su prodana plovila i svi dijelovi koji idu u usta plovila. Procedura je jednostavna do predmeta dolazi onaj tko više ponudi za njega a sav prikupljeni novac uplaćuje se u državni proračun